Zašto ne iću maškare? Što nas o karnevalima uči povijest, sveci i Svetopismo. Podrijetlo i obilježja maškara. Maškare ili karneval, poklade, fašnik, nastale su iz predkršćanskih magijskih obreda, koji su imali cilj tjeranja zlih duhova zime od ljudi, domova, stoke i usjeva, a povezane su i s nizom antičkih poganskih svetkovina poput rimskih Saturnalija, Kalenda, Luperkalija i Kompitalija. Glavno im je obilježje legalizacija poročnog ponašanja, od prejedanja i opijanja do neograničenog ludovanja i razuzdanosti u buci i prerušavanjima koja svoj vrhunac dosežu u zastrašujućim neopoganskim i besramno vulgarnim prizorima. U ljetopisu fragašpara Petra Vinjalića, koji je u 18. stoljeću bio gvardijan franjevačkog samostana u Šibeniku zapisano je kako su Turci znali za običaj maškara u Hrvata i nerede koji ga prate. Stoga su 1525. za napad na utvrđeni grad Bag današnji karlobag južno od Senja, izabrali baš zadnji dan karnevala. Vrijeme najveće zabave, odnosno jedenja, pijenja i plesa, te posve lako ušli u grad, kojega su zidine stražari napustili. Zarobili su sve Hrvate, a grad razorili i spalili. Zatim su razorili i sva susjedna naselja. Među 300 građana Baga koji su na taj pogled pokladni ponedjeljak 27. veljače 1525. odvedeni u roblje, a imovina im bijaše u potpunosti opljenjena, bili su i ugledni plemići Ivan i Gašpar Perušić, knez Ivan Posedarski i knez Grgur Banić. Taj je nemilosrni turski udar toliko zastrašio hrvatsko stanovništvo iz okolice Baga da je već u proljeće iste godine svo iselilo u zapadne dijelove Hrvatske i inozemstvo. Grad je obnovljen tek za pet desetljeća, 1574. a njegova okolica je ostala posve pusta još više od daljnih stotinu godina, sve do 1683 kad se tu naselilo posve novo stanovništvo. Hrvati iz sjeverne Dalmacije pod iz Hercegovine. Iz velikog katekizma svetog pape Pija X. Broj 32. Zašto se upravo u doba 60 šestdesetnice i pedesetnice, usprkos nakanama svete crkve, opažaju više nego u drugo doba veliki neredi u jednom dijelu kršćanskih vjernika? Odgovor. U to doba se više nego inače vide neredi u jednom dijelu kršćana zbog sotonske opakosti koja se protivi crkvenim uredbama. Zbog toga crkva čini najveće napore da bi navela kršćane da ne žive prema prohtjevima svijeta i tijela. 33. Što moramo raditi da bismo uskladili svoje vladanje sa crkvenim uputama u pokladno doba? Odgovor. Da bismo u doba poklada uskladili svoje vladanje sa crkvenim uputama, treba se držati daleko od pogibeljnih prizora i zabava, bez umarljivošću moliti i činiti žrtve, i ponekad izvaredno posjetiti presveti oltarski sakrament, osobito kad je izložen na javno klanjanje, a sve to da bismo nadoknadili nerede koji u to doba Boga vrijeđaju. 34 što treba učiniti ako se nađemo u prilici sudjelovati na nekoj pogibeljnoj zabavi u doba poklada odgovor ako bi se tko god našao u kakvoj opasnoj zabavi u doba poklada najprije mora tražiti pomoć božanske milosti da bi izbjegnuo svaki grijeh a onda se povući skromno i suzdržano i poslije toga sabrati svoj duh u razmatranju bilo kojeg evanđelskog načela iz života svetaca. Sveti Dasije, umro 303. godine. Rimski vojnik, kršćanin Dasije, koji je živio krajem 3. i početkom 4. stoljeća u doba cara Dioklecijana, odbio je sudjelovati u poganskim obredima Saturnalija, jednom od izvorišta Maškara, kad je ždrijebom između svih legionara bio izabran za najvišu čast, princa Karnevala, inkarnaciju boga Saturna. Umjesto toga hrabro je prihvatio mučenje koje je okončano od sjecanjem njegove glave. Sveti Das je zajednički svetac katoličke i pravoslavnih crkava. Spomendan mu je 20. studenog. Sveti Antun Padovanski napisao je moćnu molitvu za dobivanje oproštenja od neba zbog grijeha koji se čine za vrijeme karnevalskih dana. Molitva zadovoljštine za karneval Svetog Antuna Padovanskog. Preslatki gospodine Isuse, evo me prostrta pred tvojim presvetim nogama. Došao sam te častiti i prikazivati ti nepokolebljivu odanost svoga srca. U ovim danima samilosnim glasom nas pozivaš k sebi da suosjećamo sa napuštenosti u koju su te ostavila tolika tvoja djeca koja su se pridružila, Belijalovoj djeci i vrijeđaju te u tvom presvetim, u tvojim presvetim osobinama. Krše tvoj sveti zakon te drskim hulama odgovaraju na beskrajna dobročinstva koja si im udijelio. Žalimo, dobri Isuse, ovu monstruoznu nezahvalnost. Suosjećam vidjevši te tako vrijeđana i želim se sjediniti s onima koji te ljube da ti na neki način nadoknadim za uvrede koje primaš od ljudi i za one koje sam ja učinio kada sam sramotno griješio. Gospodine, za svaku uvredu koju primaš želim uzvratiti silnim činima ljubavi koje ti u nebu daruju presvjeta Marija, tvoj anđeli i sveti. Želim uzvratiti svim dijelima zadovoljštine koja ti pravednici prikazuju na zemlji. Svakim dahom želim ponoviti ovu nakanu svaki put kada podignem oči k nebu, neka ti se svidi kao da ti je prikazujem po rukama tvoje majke Marije, koja će ju znati potvrditi svojim glasom da bude ugodna u tvojoj presvetoj prisutnosti. Sveta Anđela Merići u pravila Uršulinskog reda kojeg je utemeljila unijela je obvezu 40-dnevnog posta odmah nakon bogojavljenja, da se ukrote sjetila pohote i raspojasanost koja, koji čini se napose u to vrijeme gospodare u svijetu, a također da izmolimo milosrđe pred prijestoljem božanskog veličanstva za tolike razozdanosti koje upravo u to vrijeme počinjaju kršćani. Sveti Filip Neri Svake godine za vrijeme trajanja maškaranog razdoblja u gradu Rimu, osobito da bi odvratio vjernike od zavođenja koja im je karneval nudio, organizirao obilazak najznamenitijih bogoštovnih mjesta Svetog grada sa polaskom od crkve Svete Marije in valičela preko Bazilike Svetog Petra, Bazilike Svetog Pavla iz Van Zidina, Crkve Svetog Sebastijana, Bazilike Svetog Ivana Lateranskog, Crkve Svetog Križa Jeruzalemskog, crkve Svetog Lovre iz Vanzidina sve do bazilike Svete Marije Velike. Predvodeći mnogobrojne vjernike putem bi pjevao Ispraznost nad ispraznošću, cijeli svijet je ispraznost. Pobožnosti vječnog i pobožnost četrdesetosatnog euharistijskog klanjanja protiv maškara. Od 1556. pobožnost neprekidnog danonoćnog klanjanja kao naknada za grijehe koje su se počinjali u tri zadnja dana karnevala, započeli su i širili najprije isusovci, zatim i franjevci kapucini. U Veneciji je na istu nakanu od strane vjernika lajika 1584. osnovana čak i zasebna bratovština 40-satnog euharistijskog klanjanja u oči pepelnice nazvana Emeroniti. Broj sati klanjanja u skladu je sa simbolikom četrdesetosatnog počinka Kristava tijela u grobu, o čemu je već sveti Augustin govorio u dijelu De Trinitate. Sveta Margareta Marija Alakok, Viđene velike mističarke i glasnice poruka presvetog srca Isusova. Jednoga dana karnevala, poslije svete pričesti, božanski zaručnik mi se prikazao u liku Ece Homo, evo čovjeka, noseći križ sav prekriven ranama i modricama. Njegova klanjanja dostojna krv kapala je odasvud, žalosnim i bolnim glasom reče mi, zar nitko da mi se smiluje, nitko da poželi suosjećati sa mnom i podijeliti moju bol u ovom bijednom stanju na koje me ponizuju grešnici osobito sada. Prostrla sam se pred njegovim svetim nogama u suzama jecajući. Odmah sam se našla pritješnjena jednim teškim križem, prepunim probijajućih čavala. Pritisnuta pod tim teretom, počela sam bolje shvaćati zloću grijeha. Mrzila sam ih u svom srcu tako jako, da sam se radije htjela tisuću puta baciti u pakao nego i jednoga svojevoljno učiniti. Isus mi je tada pokazao i da nije dosta samo nositi križ, već da je potrebno da se zajedno s njime pribijem na nj, da budem njegova vjerna supatnica u bolima, prezirima, sramotama i drugim nedostojnim postupanjima. Prepustila sam se svemu što je htio učiniti od mene i u mene, dopustila sam da budem pribijena na križ po njegovoj želji, što je on i učinio po jednoj teškoj bolesti, koja mi je prouzročila trpljenje oštrih bodlji, koje je taj križ imao. To bolno stanje je potrejalo cijelo vrijeme karnevala. Sveti Josip Kafaso Jednog ranog zimskog jutra na pustim ulicama Torina Sveti Josip Kafaso je opazio neku staricu te joj pomalo zabrinuto pristupio upitavši je. Što radite, dobra bakice, na ulici u ovo doba? Došla sam počistiti ulice, odgovorila mu je. Za prepašten svetac je upita kako to mislite. Noćas je bio karneval i učinjene su mnogi grijesi, stoga molim krunicu po svim tim ulicama kako bi ih očistila od grijeha. Sveti Franjo Marto i sveta Jacinta Marto i sestra Lucija dos Santos, portugalski pastirići kojima se ukazala blažena djevica Marija u Fatemi 1917. godine, obećali su gospi da nikada više neće ići na dječje maškarane plesove. U vrijeme njihovih održavanja 1918. godine, nedjeljom poslije podne, Lucija je radije ostajala u kući moliti kronicu. Ubrzo su joj se počele predruživati i mnoge druge vršnjakinje. Sveta Faustina Kovalska u svom dnevniku je zabilježila. U posljedna dva dana karnevala vidjela sam veliko mnoštvo grijeha i krivica koje zahtijevaju kaznu. Gospodin mi je samo u jednom trenutku dao spoznati grijehe čitavog svijeta učinjene tog dana. Onesvijestila sam se od užasa i makar sam poznavala svu dubinu Božjeg milosrđa, čudila sam se što Bog dopušta postojanje čovječanstva. I gospodin mi je dao spoznati tko je zaslužan za opstojnost čovječanstva. To su izabrane duše. Kad se ispuni broj izabranih, svijet više neće postojati. Dnevnik 926 Posljednja dva dana karnevala moje su tijelesne patnje se povećale. Tješnje sam se sjedinila sa spasiteljem u njegovom trpljenju i molim ga milosrđe za cijeli svijet koji luduje u svojoj pokvarenosti. Cijeli dan osjećala sam trnovu krunu na glavi. Kad sam legla nisam mogla položiti glavu na jastuk. U deset sati bolovi su prestali i zaspala sam. Idući dan osjećala sam se jako istrpljeno. Dnevnik 1619. Posljednji dan poklada za vrijeme svete ure vidjela sam gospodina Isusa kako ga bičuju. O, nepojmljive patnje Kako je Isus strašno trpio kod bičavanja. Objedni grešnici, kako ćete se u dan suda susresti s tim Isusom kojega sada tako strašno mučite. Krv je tekla po zemlji, a rane na tijelu su se sve razdirale i vidjela sam kako na leđima zjapi otvoreno nekoliko ogoljenih rebara. Isus je tiho jecao i uzdisao. Dnevnik 188 Iz svetog pisma prema prvoj Božje zapovjede naše štovanje jednoga Boga mora biti isključivo. Ja sam Jahve Bog tvoj koji te izveo iz zemlje Egipatske iz kuće robstva. Nemaj drugi bogova uz mene, ne klanja im se, niti im služi. Izlazak 22 do 3, 5. To govori najveća zapovjed zakona. Ljubi gospodina Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. Matej 22, 37. Ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati. Ivan 14, 15. Svaku poganštinu treba odbaciti. Ne ujarmljujte se s nevjernicima, ta što ima pravednost sa bezakonjem, ili kakvo zajedništvo svjetlo sa tamom, kakvu slogu krist sa belijarom, ili kakav dio vjernik sa nevjernikom, kakav sporazum hram Boži sa idolima, jer mi smo hram Boga živoga. 2. Korinčanima 6. 14-16. Djela su tame ona koja ne proslavljaju gospodina. Zato kršćani kao djeca Božja ne samo da ne bi trebali sudjelovati u karnevalu, nego bi upravo suprotno drugim zavedenima trebali razotkrivati njegov bit. Da nekoć bijaste tama, a sada ste svjetlost u gospodinu, kao djeca svjetlosti hodite, a nemajte udjela u jalovim dijelima tame, nego ih da pače raskrinkavajte. Efežanima 5.8.11 Istinski kršćanin ne može slijediti čas Boga, čas njegova protivnika, jer kao što piše Licemjeri, dobro prorokova ovama Izaija, narod me ovaj usnama časti, a srce mu je daleko od mene. Matej 15, 7-8 Maškare promiču nejasnoće, dvosmislenosti, prevrtljivost, anonimna izrugivanja, i smijavanja, izmišljotine, nerealnosti i fikciju, te iz tih razloga kao vjernici ne možemo prihvatiti jer smo u svakoj situaciji pozvani biti istiniti, zazirati od bilo kakve laži. Pravednik mrzi laži. Kao bjesomučnik koji baca zublje, strelice i sije smrt. Takav je čovjek koji vara bližnjeg svoga i veli samo se našalih. Izrake 29. 26 18 do 19 Bog nas u bezbroj mjesta u Bibliji jasno savjetuje da trebamo živjeti sveto i govori nam čega se trebamo kloniti. Razmotrite dakle pomno kako živite, ne kao ludi, nego kao mudri. I iskupljujte vrijeme jer dani su zli. Zato ne budite nerazumni, nego shvatite što je volja gospodnja i ne opijajte se vinom u kome je razozdanost nego punite se duhom. Razgovarajte među sobom psalmima, hvalospjevima i duhovnim pjesmama. Pjevajte i slavite Gospodina u svom srcu. Svakda i za sve zahvaljujte Bogu i Ocu u imenu Gospodina našeg Isusa Krista. Efežanima 5:15 do 20. Hoću reći, po duhu živite, pa nećete ugađati požudi tijela, jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela. A očita su dijela tijela. To su bludnost, nečistoća, razvratnost, idolopoklonstvo, vraćanje, neprijateljstva, svađa, ljubomor, sržbe, spletkarenja, razdore i strančarenja, zavisti, pijančevanja, pijanke i tome slično. Unaprijed vam kažem, kao što vam već rekoh. Koji takvo što čine, kraljevstva Božjega neće bašteniti. galačanima 5.